Evo par kratkih riječi vezano za Novi Savez. Od 20.11.2019. godine, ove godine, registriran je Novi Boćarski Savez grada Zagreba i ovo je naša prva službena promocija, ovaj veličanstveni božićni turnir u 2019. godini. Kažem, Novi Savez je počeo sa svojim djelovanjem 20.11. Imamo puno svojih obveza, u idućoj godini nas čeka puno toga poslagivanja u tom novom Boćarskom savezu. Nadam se da ću sa svojom ekipom i uz pomoć Hrvatskog boćarskog saveza dovesti savez ondje gdje je nekada bio, a u interesu svih zaljubljenika u boćarski sport. Vjerujem da će mi svi u tome pomoći i unaprijed im puno hvala. Evo, ovo je odluka o proglašenju gospodina Ledića počasnim predsjednikom novoregistriranog Boćarskog saveza grada Zagreba. Veliko mi je zadovoljstvo da mu ovu odluku i ovo priznanje mogu uručiti u znak zahvalnosti za sve ono što je napravio za boćarski sport. Evo. Hvala. Boćarskom savezu grada Zagreba na ovom priznanju i nadam se da ću i u buduće, koliko god mogu, svojim radom, svojim umom, zalaganjem pripomoć boćarskom sportu i podržati sve ono što je konstruktivno i što je dobro u boćarskom sportu. Jer ljubav prema boćanju nema granica. Ona ne uzima ništa osim sebe, niti daje išta osim sebe. Neka vas Bog čuva u dobrom raspoloženju, sretne božićne blagdane i novu 2020. godinu, da u toj godini se doživi puna afirmacija boćarskog sporta. Premda smo ove godine i proglašeni za najbolju svjetsku reprezentaciju na svjetskom prvenstvu. Hvala puno tebi i tvojoj obitelji. Puno zdravlja i sreće za ove božićne blagdane i u novoj 2020. godini. Ako nam bilo kakva pomoć bude tražila, obratimo. Hvala puno što. Hvala. Evo da razjasnim malo pojedinosti oko ovog prvog međunarodnog božićnog turnira u gradu Zagrebu. Pokušali smo da nastavimo tradiciju nekadašnjeg međunarodnih turnira koji su održavani u Boćarskom domu. Ovo je naše prvo okupljanje od novog Boćarskog saveza koji egzistira mjesec dana i pozvali smo 12 ekipa. To su dio ekipa iz grada Zagreba, naši renomirani prvoligaši, drugoligaši, trećeligaši, dragi prijatelji iz Republike Slovenije i klubovi iz Slavonije. Sve ukupno je cca oko 50 igrača ovdje i nadamo se da je ovo prvi, ali ne posljednji i da ćemo nastaviti tako u tom dobrom duhu da vratimo zagrebačko boćanje na nekako mjesto kako mu je nekad pripadalo. Nadam se, predsjednik, ja kao tajnik i kolega iz upravnog odbora, da ćemo to napraviti na nas sve zadovoljstvo svih boćara. I nadam se vrlo dobrom radu.
dobar dan svima planinarima ovdje u Zagrebu što su se ukupili na prvom tradicionalnom božićnom turniru i novom ustanovljenom savezu Zagreba. Bili smo pozvani i tako smo se i odzvali tu i mislim da ćemo svake godine suradnju obeležavati i igrati pošteno i puno im želim da nastupaju u ligaškom tekmovanju. A mi iz Slovenije smo iz Rogaške koje volimo bočanje, imamo svoju dvoranu isto i pozovemo i takmičare iz Zagreba i okoline. Tako da smo prijatelji ovako i onako. Čestitka Bočarskom savezu Zagreba, odnosno grada Zagreba, jel? I na ovom turniru na kojem smo pozvani, prvi turnir, volio bi da bude tradicionalni, jel? I nastavim. I naše prijateljstvo sa Zagrebačkim Bočarima. Dolazim iz Josipovca, Svetog Luke, predstavljam između ostalog Slavoniju, jel? Mi smo eto nositelji kvalitete u Slavoniji, kao Sveti Luka, imamo isto svoju dvoranu. Napravljeno, eto, to bi bilo kratko to. Eto, čestitam još jednom Bočarskom savezu grada Zagreba i na uspješnom turniru. Puno hvala Zagrebačkom bočarskom savezu na pozivu na prvi turnir koji se nadamo da će prerasti u tradicionalni. Nikakav problem nije bio doći iz Bočarskog kluba Mala Velika iz Velike iz Požeško-slavonske županije i doći ćemo svake godine kad nas pozovu, a također ćemo istima uzvratiti poziv na naš tradicionalni turnir u Veliku gdje ćemo nastaviti naše druženje. Puno uspjeha u daljem radu i razvoju bočanja u gradu Zagreba. Najprije bih čestitao gospodinu Anti Lediću, ocu bočanja u Hrvatskoj državi, glavnom nosiocu bočanja dugi niz godina. Isto tako čestitam novom predsjedniku Bočarskog saveza grada Zagreba, gospodinu Slavenu Parlovu i tajniku Davoru Perici, koji su uspjeli nakon dugih peripetija osnovati Bočarski savez grada Zagreba, pisati kao uvijek bočanja Zagrebačkog, jer smo imali velikih problema, uopće nam se nastavilo bočanje, s obzirom da bivša organizacija otišla u stečaj, nažalost, dugo se vremena mučilo, nadam se da sa Božićem, uz pomoć Božića, da će bočanje postati ono što je bilo i prije. Neobično sam sretan i jedno sam čekao ovaj dan
da ponovo nastavimo sa našim tradicionalnim božićnim turnirom koji je davno počeo još u doba legende osnivanja uopće našeg saveza, uopće reprezentacije gospodina Ledića. Turnir se održavao i u najžešćim bitkama Domovinskog rata. Jedno vrijeme je bio prekinut zbog raznoraznih razloga. Sad smo ponovo postavili novi savez, novo rukovodstvo saveza koje je organiziralo ovaj međunarodni, tako reći, božićni turnir. Zahvaljujem se svim ekipama u ime izvršnog odbora klubovima cijelog vodstva što su se odozvali ovome turniru. Zaželio bih im puno sreće u počanju druženja. Da ovdje su lijepe uspomene naše lijepe. Godina pratim boćarski sport u Sloveniji, to najviše u boćarskoj sportnoj grupi Rogaška Krista. Zadovoljna sam jer sam po prvi put u Zagrebu, posebno što ovaj, na ovom tradicionalnom božićnom turniru, kojega organizira novi županski savez, Boćarski savez grada Zagreba, nakon niza godina. Za kraj, želim svima sudionicima čestit Božić i sretno novo. Neka nam ostane puno zdravlja i velikog boćarskog uspeha. Dobar dan vama i vašim prijateljima boćarskog sporta. Kao predsjednik Sportskog saveza grada Zagreba izuzetno je čast da se boćarnje malo oporavlja u gradu Zagrebu. Izuzev Zrinjevca i Starčevića, mislim da su ostali klubovi u jako teškoj situaciji, naročito što nemaju boćarišta zatvoreno u Krančevića ulice koje je bilo osnov u gradu Zagrebu. Sjećam se Krančevića od 60. godina pa sve do današnjeg dana i naravno, a i to gradonačelnik zna da ta dvorana je sada na izdisaju i treba je pothitno popraviti, napraviti da možemo naravno tako nije podržavati. Sad kad smo na kraju godine, vrijed je da kaže nekog podataka gospodina Savjeza grada Zagreba. Znate, pretpostavljam da smo sa prije par dana obavili godinu najboljih sportaša u 2019. godinu, da su pobjedili Nasa Sandra i tim koji je u zadnje 4 godine glavni gimnastičar u Republici Hrvatskoj, a s time i u svijetu, kao Evropi i u svijetu. Od novčarskog dijela djevojke su pobjedile u Prkašice mladosti, a od muškaraca je nogometni klub Dinamo koji nas je razveselio u ovoj godini. Da ne bude neka velika rasprodaja, da on može opstati još uvijek na polju Republike Hrvatske kao jedan od glavnih kandidata za prvo mjesto, a isto tako da se udjeluje za Ligu prvaka ili u Europu. Da se vratim sad na boćanje, meni je drago da su me pozvali prijatelji boćarskog sporta danas ovdje na ovom turniru, s tim da sam radostan da su se konačno dogovorili ko će, da ne kažem vladati, ali ko će održavati objekte i ligu koja, nažalost, u Boćarskoj Liga se razdvojila na dva dijela,
nadam se da se to više sada neće dogoditi i da će svi boćari biti pod jednom kapom i pod jednim krovom. Sad smo u prelijepoj dvorani Boćarskog doma Zrinjevac i to mi je žao, ali eto, takva financijska situacija, ovo je nekada bila 8 staza, cijela dvorana najljepša u svijetu, međutim, postavljam da je ekonomska situacija takva da dvorana iziskuje velike materijalne troškove i bili su primorani, pretpostavljam, da se dvorana raspodijeli na polovicu, tako da je Boćarima ostalo i 4 te staze, da Zrinjevac ima uvjete idealne za održavanje, a isto tako mislim da ostali klubovi koji su pri boljoj kvaliteti, da i oni koriste te terene, jer uz još dve dvorane praktički boćarskih zatvornih terena nema. I na kraju, zaželio mojim boćarima, i ja sam nekada kao dijete bio boćar, do 15. godine bio sam u Dalmaciji sam boćao, pa onda kad sam došao u Zagreb postao sam kuglač, sticam okolnosti, želim svim boćarima i prijateljima boćarskog sporta sretan Božić i sve najbolje u idućoj 2020. godini. Hvala vam. Moram priznati da mi je izuzetno drago što evo, božićni turnir se vratio i samo boćanje se vratilo u grad Zagreb nakon dugog vremena. Čestitam svima koji su trpili od toga i radili za dobrobit boćanja. Danas smo okupili ovdje 12 ekipa praktički iz cijele Hrvatske. Imamo i goste iz Slovenije. Poseban naglasak i pozdrav svima koji su dali veliki doprinos. To je predsjednik Športskog saveza grada Zagreba i gospodin Ledić koji je izuzetno zaslužan za boćanje u Zagrebu. Nadam se da ovo je novi početak i da ćemo ići do kraja. Trpili smo, sad smo veseli danas. Ne bi puno ima šta reći, evo, zaželio bih svima sretan Božić i sretnu novu 2020. Pomalo počnemo vraćati život u zadnje vrijeme i s obzirom na organizaciju ovog božićnog turnira i broj ljudi koji ima u publici stvarno dugo nisam ovoliko vidio, čini mi se da se sve kreće u nekim, ono, da pušu neki novi vjetrovi i da sve ide u nekom dobrom smjeru. Ja bi čestitao Božić i Novu godinu svim sudionicima, organizatorima i svim ljudima koji su došli večeras pogledati. Kao prvo čestitao bi novom rukovodstvu Boćarskog saveza. Čekajte, ovi su preglasni. Ne čujemo se. Ajmo tamo. Ok, oni nemaju tolerancije. Idemo. Kao prvo čestitao bi novom rukovodstvu Boćarskog saveza grada Zagreba na čelu s novim predsjednikom Slavenom Parlovom.
Izuzetno mi je drago što se Bočanje vratilo u Bočarski dom, a poglavito mi je drago kad vidim ove mlade igrače koji danas nastupaju ovdje i koji će zasigurno biti garancija uspješnosti bočarskog, tako lijepog bočarskog sporta u Hrvata. Isto tako izuzetno mi je drago što ovdje vidim i dosta svojih dragih prijatelja, ratnih veterana, a znam koliko njima to znači u cjelokupnom njihovom životu i psihosocijalnoj rehabilitaciji općenito, kao i u poimanju zdravog života. I na kraju koristim ovu prigodu da svima u ovo predblagdansko vrijeme zaželim sretan i blagoslovljen Božić i sretnu novu 2020. godinu uz obilje zdravlja, sreće, veselja i osobnog uspjeha. Domu Zrinjevac. Hvala im puno, stvarno smo uživali u toj igri i sami smo vidjeli koliko nas izaziva da možda neki od nas i posle ovog jela ostanemo još odigrati. Evo, krećemo priznanja za treće i četvrto mjesto. Dodijelit će na ovom božićnom turniru normalno, uručit će profesor dr. Alen Bartoš, predsjednik udruge Ruši veteran 91, koji nam je donirao sve ove pehare i medalje. Hvala vam gospodine Bartoš što već nekoliko sezona svojim donacijama pratite Bočanje u Zagrebu. A gospodine i pokrovite naše zimske lige. To vjerojatno tako. Hvala vam puno. Četvrti je Bočarski klub Preter. Može li se čuti? Dobro. Stani tu. Evo ga. Evo. Kome dajem pehar, ko je kapetan? Evo. Dobro, gdje smo? Slikaj. Jedan smješak. Bravo, Pleter, ne. Bravo. Otpisali vas. Gotovo. Svi se sjećate da je gospodin Dragaš nekadašnji prvak svijeta u kuglanju, a sadašnji aktuelni predsjednik Sportskog saveza grada Zagreba. Hvala gospodine Dragaš što ste na vašim prisustvom. Čekaj. Što se na našim pristupom i pristanku da uručite ove nagrade uveličani ovaj božićni turnir. Drugo mjesto. Bočarski klub Flora. Mi smo stari borci. I poznanici. Davnih godina. Doture moj. Bravo rođo moj.
Evo ga, može slika za uspomenu sa Nikolom i sa Filipom. Filip, slika i sliku Rojš, slika još slipana. Slika. Sliku dobivate i slika odgovorno. Ajde, ne, ajmo te. Ovo spremi u... Evo sliku dobijeluje gospodin slika, a pehar, pardon. I sad odite tamo. Gotovo? Sad. Gotovo. Najboljim igračem ovog božićnog turnira proglašen je Tomo Kolobarić. I to dobi. Obiteljima i svim boćarima i ljubiteljima boćanja. U ime novog Boćarskog saveza želim svako dobro za ove božićne blagdane i puno sreće u novoj 2020. godini. Evo, dobro. Jako sam sretan što je ovaj turnir danas napokon završio u jako dobroj atmosferi. Ovom prigodom čestitam organizatorima na jako lijepom turniru. Mi smo imali sreće danas da smo pobjednici turnira. Jako sam sretan zbog toga jer bilo je jako lijepih, kvalitetnih ekipa iz Zagreba i okolice. I stvarno sam sretan, to mi je uljepšalo ove naredne blagdane. I evo,
čestitam organizatorima, nadam se da će ovaj turnir postati tradicionalan i ovom prigodom evo, sretan Božić i uspješnu narednu godinu svim gledateljima, sportašima i ostalima. Evo, hvala za poziv, za razgovor vezano za prošli turnir na koji smo mi, ekipa Flore, osvojili drugo mjesto. U finalu smo izgubili od boljega, od Zrinjevca, oni su ipak prvaci i države, imaju stativce i tako dalje, ali mi smo super zadovoljni. I sveukupni ambijent, organizacija, hrana, piše, sve je bilo savršeno. I evo, u ime Košarkaškog kluba Flora bih se zahvalio organizatorima, svim sudionicima, bih poželio sretan Božić, novu godinu, puno zdravlja i veselja u novoj godini i svim Košarima sretno. Inače vam je odlično išlo. Može. Ispred Boćarskog kluba dr. Ante Starčević izrazio bih zadovoljstvo što smo sudjelovali na ovom vrlo dobro organiziranom božićnom boćarskom turniru. Sjećam okolnosti, uspjeli smo osvojiti i treće mjesto. Turnir je bio zaista jako dobro organiziran. Nadamo se da će zaživjeti i narednih godina, da će prerasti u tradicionalni turnir. Ujedno bih iskoristio priliku svim našim gledateljima zaželio čestit Božić i sretnu novu 2020. A moram izraziti svoje veliko zadovoljstvo zbog toga što je moj klub, boćarski klub Pleter, u iznimno jakoj konkurenciji osvojio znatno dobro četvrto mjesto. U isto vrijeme želim pohvaliti i zahvaliti se organizatorima, a to je novo osnovani Boćarski savez grada Zagreba sa svojim vodstvom, sa predsjednikom Parlovom koji je jako se potrudio i izuzetno dobro organizirao ovaj turnir. I zato mi kao klub ćemo dati uvijek podršku, jer se već danas vidjelo da je posjeta bila velika, da su nas posjetili značajni ljudi i predsjednik Športskog saveza Zagreba, gospodin Dragaš, i iz toga se vidi da je vodstvo dobro radilo. U tom stilu i u općem zadovoljstvu želim svima blagoslovljen Božić i sretno 2020. godinu.